Cijenjeni gledatelji, lijep pozdrav na početku posebne emisije posvećene jednom megaprojektu, zadarskom megaprojektu aglomeraciji Zadar-Petrčane. Megaprojekt aglomeracija Zadar-Petrčane nije samo priključivanje na sustav odvodnje, riječ je o projektu u kojem će se 317 ulica rekonstruirati. S nama su u studiju gospoda Ante Babić, zamjenik gradonačelnika grada Zadra. Dobrodošli. Hvala, dobro veče. I gospodin Darko Kasap, pročelnik upravnog odjela za prostorno uređenje i graditeljstvo. Dobrodošli. Hvala vam, vama i gledateljima. Evo, dakle, projekt aglomeracija Zadar-Petrčane je zapravo jedan mega projekt, vrlo vrijedan i civilizacijski i financijski, možemo odmah tako reći. I zapravo početak realizacije ovog zadarskog mega projekta je pred nama. Možemo za početak, gospodine Kasap, reći što je prethodilo samom ovom početku projekta? Pa upravo tako kao što ste rekli, pripreme za ovaj projekt su bile dugosežne, praktički već 5 godina, možda i više se radi na pripremi u smislu projektne dokumentacije, imovinsko-pravnih odnosa, uknjižbe ulica i svega onoga što sadržava priprema za samu izgradnju koja će vrlo skoro uslijediti. Ali i prije toga sustav pročišćavanja otpadnih voda je započet praktički izgradnjom centra i kolektora visoke zone, dakle to je onaj poznati pravac kojim smo godinama spominjali, ulica Put Bokanjca, Benka Benkovića, Domovinskog rata, pa sve do samoga, preko ulice Petra Skoka do samoga uređaja. I to je bio preduvjet za nastavak izgradnje ove sekundarne ili kapilarne mreže po svim ovim kvartovima koji sada praktički nisu mogli biti spojeni, nisu imali na što biti spojeni sustavom odvodnje. Je li ishodovana sva potrebita dokumentacija za ovaj megaprojekt? Pa evo, ja moram reći da je doista naša tvrtka odvodnja zajedno sa službama grada Zadra i komunalnim odjelom i odjelom za prostorno planiranje i graditeljstvo napravila sve kako bi ovaj projekt bio spreman. On je ocijenjen od strane posebnih tijela Europske komisije, Hrvatskih voda, kao spreman i to je bio preduvjet za potpisivanje ugovora. Dakle, spremni smo, idemo u to i evo, uskoro će uslijediti natječaj. Odlično. Evo, dakle, ovim projektom se Zadar stavlja na kartu najrazvijenijih gradova Europske unije. Kazano je tako i na samom predstavljanju projekta. Što zapravo ovaj projekt aglomeracija Zadar-Petrčane u suštini podrazumijeva? Što on znači za građane? Pa upravo tako. Dakle, trenutno je negdje oko 70% naših sugrađana priključeno na sustav odvodnje, a po završetku ovoga projekta ćemo doći na visokih europskih 95%. Ovaj projekt je izniman, daleko sežno, ne samo radi odvodnje, nego i radi gospodarstva, radi svega. Mi imamo danas situaciju da sve više naših građana se bavi primjerice turizmom. I nažalost, za vrijeme dok su im gosti tu, moraju 2 ili 3 puta tjedno, na mjesečnoj bazi crpiti crne jame. Dakle, nakon završetka ovoga projekta, grad Zadar će biti stvarno grad bez crnih jama. Dakle, na neki način možemo reći onda da će odzvoniti tim scenama iz, ne znam, 20. stoljeća. Apsolutno. Biće još pojedinačno nekih rubnih dijelova, ali i paralelno sa ovim događanjem ovoga projekta ćemo raditi, tražiti način da i te dijelove rubne, zadnje stvarno rubne, priključimo u kroz nekoliko godina i njih, tako da postignemo apsolutno maksimalnu priključenost. Evo, gospodine Kasap, već ste najavili i rekli ste malo prije, zapravo počinje projekt, kad započinje gradnja, koji dio prvi slijedi? Dakle, u pripremi je natječaj za samu izgradnju prvoga lota koji obuhvaća područje Novoga Bokanjca, Bokanjca i toga dijela grada. Negdje početkom iduće godine ide drugi lot koji obuhvaća sve ostale dijelove grada, užega grada, i treći lot je, dakle, Kožina Petrčana, sve to skupa, svi ti natječaji bi trebali biti provedeni do kraja ove i početkom iduće godine. Znači, na proljeću možemo očekivati ono što se kaže prvu lopatu, odnosno početak samih radova. Mi smo, kao što ste i vi u uvodu rekli, paralelno s ovim projektom, gdje god je bilo moguće, kroz projektnu dokumentaciju pripremili asfaltiranje i uređenje svih ulica i rekonstrukciju svih onih dijelova infrastrukture koje je potrebno u određenim ulicama izmijeniti, gdje je bilo moguće isprojektirati, napraviti nogostup, javnu rasvjetu, a paralelno sa tim će, evo, poglavito na Novom Bokanjcu, naša tvrtka Inovativni Zadar pripremati takozvanu DTK
kanalizaciju, gdje će onda moći uspostaviti jednu komunikaciju ne samo sa gradskim tvrtkama, nego i pružati usluge ostalim zainteresiranim tvrtkama. Evo, kako se zapravo onda odlučilo, je li postojao neki poseban razlog, ko kreće prvi, gdje se kreće s prvom lopatom ili je to onako struka? Upravo tako. Struka je dakle definirala od kojega dijela će se krenuti. Ako se prisjetimo, 11. rujna je, kad je bila prije nekoliko godina, velika poplava koja je zadesila grad Zadar, Novi Bokanjac, koji nema praktički niti jedne cijevi sustava oborinske odvodnje, jako nastradao. On je u jednoj kotlini i to je bio jedan trigger okidač da zajedno sa Hrvatskim vodama, uz ogromne napore gradonačelnika i njegovih zamjenika u komunikaciji sa Hrvatskim vodama, su odobrena dodatna sredstva baš za to područje i to je bio razlog zašto na to područje krećemo prvi. Dakle, to je područje koje je prvo, ali često puta imamo pitanje prema nama u gradskoj upravi što je recimo sa Diklom, što je sa Puntamikom. Dakle, svi će biti obuhvaćeni, svi su obuhvaćeni na području grada Zadra. Kao što je zamjenik rekao, dakle, sa dosadašnjih visokih 70%, mi smo na nivou Republike Hrvatske iznimno visoko, imamo postotak spojenosti naših građana na sustav odvodnje, ali relativno mali broj kućanstava je spojen. Dakle, mi želimo doseći taj nivo 95%, što je neka razina razvijenih europskih metropola. Kako će radovi teći u nastavku? Evo, nešto ste već počeli o tome pričati. Hoće li se to odvijati po zonama ili kako? Dakle, po licitiranju i dobivanju samih izvođača, nadzornih inženjera, uslijedit će projekti privremene regulacije koji će onda, uvažavajući sve potrebe građana na tom području, dakle, ne možemo zaustaviti život u gradu, i uvažavajući također našu turističku orijentiranost, kako je zamjenik rekao, dakle, velik dio naših građana se bavi turizmom, mi smo iznimno u gospodarskom smislu orijentirani i na turizam. Pokušat ćemo zajedno sa izvođačima dogovoriti, s obzirom da je projekt 4 godine trajanja, da tijekom ljetnih sezona, gdje god bude bilo moguće, obustavimo radove, kako se ipak turizam može u konačnici odvijati, ali moramo poštivati te stroge rokove Europske unije. Dakle, ja ću podsjetiti da je ovo financijska perspektiva Europske unije koja završava 2020. To znači da 2023. mi moramo apsolutno povući sva sredstva, u protivnom ako probijemo te rokove, nećemo moći realizirati u financijskom smislu ovaj projekt kojem grad Zadar sudjeluje, kao što je rečeno, negdje sa 30%. Velika su to financijska sredstva, to se mora priznati. I zahvaljujemo Europi praktički. Apsolutno, pa kažem, samom tom činjenicom što smo mi znali da će Hrvatska ulaskom u Europsku uniju moći povlačiti te novce. Mi smo krenuli u realizaciju ovoga projekta. Međutim, isto tako, kao grad smo donijeli odluku da kroz ove 4 godine, s obzirom da se sada, kad se već 317 ulica kopa, da ne dekomodiramo naše građane i to, nego da iznađemo svoja vlastita sredstva, da istovremeno napravimo apsolutno svu infrastrukturu. Ja bih za naše gledatelje samo htio podsjetiti, Europska unija kod ovakvih projekata financira isključivo fekalnu odvodnju. Slikovito rečeno, oni financiraju kopanje kanala, postavljanje cijevi, zatrpavanje kanala i asfaltiranje u širini tog kanala. Međutim, mi ćemo kao grad iznaći svoja sredstva da riješimo kolnik u cijeloj širini, asfalt u cijeloj širini kolnika, da izgradimo nogostupe gdje god ih sad nema, popravimo nove progušćivanje javne rasvjete, nova rasvjeta, tako da ćemo kao grad sudjelovati sa 150 milijuna kuna u ovom projektu. Zadrani su naravno osjetljivi na sve radove. Hoće li to i onako opterećene zadarske prometnice još dodatno opteretiti i hoće li biti osigurana optimalna regulacija prometa? Pa hoće, zato mi ćemo raditi zajedno sa strukom, zajedno sa policijom. Radit će se istovremeno po cijelom gradu i kad krene drugi lot natječaja, upravo iz razloga da nam komunikacija bude i protočnost ljudi što moguće jednostavnija. U tome vidu ćemo i raditi.
Dakle, u planu je, a osigurana su i financijska sredstva i za kompletno asfaltiranje ulica kojima će odvodnja proći. Sredstva će biti osigurana putem kredita. Naime, grad Zadar zadnjih nekoliko godina je dosta likvidan, smanjujemo svoje obveze i to i bez problema bi u proračunu iznijeli ove 3-4 godine. Međutim, postoji jedna situacija da kod Zakona o javnoj nabavi, kad idete u izradu nekakvog projekta, odnosno javite se na natječaj, morate imati osigurana cjelokupna sredstva. Iz toga razloga će grad dignuti kredit od 150 milijuna kuna na 10 godina, ali nećemo doći u problem likvidnosti jer će nam rata biti oko 15 milijuna kuna. Naime, mi sada svake godine oko 30-40 milijuna kuna uberemo iz komunalnog doprinosa, a taj novac, komunalni doprinos, je isključivo zakonski, namjenski novac koji se može koristiti upravo za ovakve stvari. Dakle, rata od 15 milijuna kuna nam neće predstavljati problem. Praktički ćemo za iste novce dobiti duplo brže. Htio bih još reći da mi godišnje, svake godine, upravni odjel od pročelnika KASAP-a donosi plan gradnje infrastrukture u gradu Zadru i mi tu napravimo 3, 4, 5, ovisno o godini, ulica. A na ovaj način ćemo u 4 godine napraviti 317. Dakle, kad bi išli sa sadašnjim tempom, trebalo nam 30 ili 40 godina da mi napravimo 317 ulica. Iz tog razloga smo se odlučili na kredit da istovremeno, dok je sve raskopano, napravimo cjelokupnu infrastrukturu. Na taj način ćemo dobiti bolju vizualizaciju grada, ušparat ćemo novce na održavanje, jer će sljedećih 10 godina te prometnice biti apsolutno sređene. I još jednom, iskoristit ću priliku da se ispričam našim građanima za neke prometnice sada koje imaju određene rupe i nedostatke. Nismo svjesno išli u njihovo obnavljanje i popravljanje, jer smo upravo znali da zbog ovoga projekta aglomeracije ćemo ih morati kopati sve. I bilo bi suludo da na nekim dionicama potrošimo nekoliko miliona kuna, znajući da ćemo za godinu ili dvije istu tu dionicu kopati. Evo, drago mi je da ste i to spomenuli i da malo zapravo građanima i objasnite ovako i gledateljima o čemu se zapravo radi i da nije ništa ono što se kaže neka greška. Gradit će se i pretpostavljam i točno gdje i nogostupi, to ćete nam reći. I što je sa rekonstrukcijom javne rasvijete? Ne znam, hoće li gospodin Kasap možda? Pa, mi ćemo, kao što sam rekao na početku, u sklopu ovih projekata gdje god je to bilo moguće riješiti imovinsko-pravne odnose i projektnu dokumentaciju obuhvatiti, pokušati riješiti su apsolutno svu infrastrukturu. Zajedno sa vodovodom koji je u sklopu ovoga projekta predviđen sa nekih 2940 metara rekonstrukcije, znači gotovo 3 km rekonstrukcije cjevovoda će se kroz sam ovaj projekt odvodnje dogoditi, plus ono što vodovod sam kao tvrtka priprema u iduće 4 godine za rekonstruirati. Javna rasvjeta apsolutno da. Dakle, komunalni odjel već sada progušćuje javnu rasvjetu gdje god je to moguće od kolege Duele, a uvažavajući i ovaj budući projekt, dakle, sigurno ima nekih ulica gdje se mogla već sada postaviti javna rasvjeta, ali nije upravo iz ovog razloga, kao što je zamjenik rekao, čekali smo ovaj projekt i praktički samim projektom ćemo svu potrebnu infrastrukturu gdje je to bilo moguće riješiti. Ja bih napomenuo samo još jednu stvar, ako dozvolite. Dakle, zbog izgradnje ovog doista velikog značajnog projekta, Zadar je imao tu sreću da je puno velikih projekata u proteklom vremenu i značajnih napravio. Zasigurno da rješavanje pitanja sustava odvodnje spada u jedan takav, ali zbog ovoga projekta mi nećemo odustati od svih onih zacrtanih projekata koji su u tijeku, kao što je evo uskoro otpočinje izgradnja škole na Novom Bokanjcu, u tijeku je rekonstrukcija škole na Ploči Dračevcu, započeti su radovi na centru Mocire, pripremamo zajedno sa ministarstvom rekonstrukciju rive i Novog Agata. Dakle, čitav niz drugih projekata koji neće uvjetno rečeno patiti zbog ovog značajnog projekta, što pokazuje taj jedan odgovorni pristup gradu Zadru u smislu razvoja i sa financijskoga i sa svakog drugog aspekta. Eto, drago nam je i to čuti. U planu je rekonstrukcija vodoopskrbne mreže. To bi zapravo u konačnici trebalo imati za cilj smanjenje gubitka vode.
Pa upravo tako, tvrtka Vodovod intenzivno radi, naša tvrtka, dakle Vodovod d.o.o. Zadar, intenzivno radi na projektu smanjenja gubitaka vode. Svaka rekonstrukcija dotrajaloga cjevovoda sigurno da doprinosi tome, smanjenju gubitaka vode. Mi smo inače kao sredina imamo tu sreću jednu da imamo iznimno dovoljne količine vode, ali je problem naravno cijene koštanja te vode, odnosno problem je one količine vode koja se izgubi zbog dotrajalih cjevovoda. Vodovod Zadar gospodari sa iznimno velikim područjem, iznimno velikom količinom cjevovoda, preko 1200 km cjevovoda, koji je dosta raspršeno, dakle jedan od zahtjevnijih sustava u smislu održavanja i gospodaranja. I plus toga, naravno da je Vodovod Zadar kroz onaj ratni period prošao velika stradanja koja su imala značajna oštećenja na samom sustavu. Godinama Vodovod Zadar svojim snagama ulaže i rekonstruira onaj dio cjevovoda, a naravno da će se kroz ovaj projekt uključiti maksimalno što direktno, što kroz svoja vlastita ulaganja u smislu smanjenja gubitaka vodoopskrbe. Gradonačelnik Dukić je kazao kako je zapravo ovdje riječ o jednom od najvrjednijih i najopsežnijih infrastrukturnih projekata u novijoj povijesti našeg grada. Hoće li on i koliko podići komunalni standard u Zadru? Kao što sam i prije rekao, naravno, u svim sferama će ovaj projekat koristiti i građanstvo. Spomenuli ste odmah na početku turizam. Naravno da nam je turizam najbitniji, ali sve se zapravo veže na to. Apsolutno. Svaki segment će biti popravljen na način s obzirom da će infrastruktura biti nova u 317 ulica. To je praktički cijeli grad. Dakle, ogroman značaj ovoga projekta. Financijski gledano, može li grad, evo, rekli ste, podnijeti, nekako ste to već i zapravo odgovorili na ovo pitanje, očekuje li nas poskupljenje komunalija? Ne, niti malo. Kažem, mi godišnje uberemo 30-40 milijuna kuna u komunalnog doprinosa, tako da tu ratu od 15 milijuna bez problema ćemo realizirati. Ponavljam, zbog zakona o javnoj nabavi, jer moramo imati cjelokupno osigurana sredstva i idemo u kredit. Financijska konstrukcija nije problem. Nikakav. Dakle, to je praktički riješeno i zatvoreno. Ugovor sa ministarstvom i Hrvatskim vodama za ovaj dio koji se povlači iz Europske unije, to smo već potpisali u lipnju ove godine i grad će sad ovih dana objaviti javni poziv za kredit. Dakle, financijska konstrukcija je riješena. Nakon toga idu prvi natječaj, kao što je prije pročelnik Kasap najavio, Bokanjac, novi, stari, mjesni odbor Gažanica, odnosno Sinjoretovo, i očekujemo prve radove početkom iduće godine. Spomenut ćemo i centar za pročišćavanje otpadnih voda. Dakle, postoje određeni problemi, međutim, paralelno s ovim projektom očekuje nas i nadogradnja ovoga centra. Upravo tako. Dakle, jedan od 8 natječaja koji je predviđen kroz ovaj veliki projekt, između ostaloga je i nadogradnja uređaja za pročišćavanje otpadnih voda centar. Natječaj je u tijeku i evo, ja mislim da ćemo po završetku ovoga projekta praktički dobiti još bolji, još kvalitetniji način pročišćavanja otpadnih voda, a zasigurno će biti i smanjen onaj dio neugodnih mirisa na koje se vrlo često naši građani bunili, s pravom su se bunili, usprkos tome što su svi ti bili parametri u dozvoljenim granicama. Mi želimo viši standard, bolji standard i samim time smo onda kroz tvrtku odvodnje kandidirali na dogradnju uređaja centra. Dakle, teško, recite. Ja bih samo nadodao ovdje za pročelnika, vrijednost samo ovoga projekta na dogradnje centra je oko 25 milijuna kuna. Dakle, maksimalno sa svih aspekata će se raditi na tome da se upravo dođe do ovih poboljšica što je pročelnik Kasap rekao. Odlično, lijepo je to sve čuti. Prije 2 godine imali smo veliku poplavu ovdje u Zadru, već ste spomenuli nešto, i zapravo je ta poplava otkrila sve slabosti postojećeg sustava oborinske odvodnje. Grad je dakle donio odluku o ulaganju u taj sustav. Što se tu učinilo, što se planira učiniti? Kroz ovaj projekt velikim dijelom će biti obuhvaćena, osim fekalnog, dakle, sustava, i oborinska odvodnja, koja se inače smatra u tehničkom smislu sastavnim dijelom same prometnice, ceste. I tu će biti ovaj naš domaći dio ili domaća komponenta koju ćemo mi praktički morati sufinancirati, odnosno financirati.
Paralelno sa tim, ono što nije obuhvaćeno ovim projektom, to je nastavak izgradnje kolektora visoke zone, takozvana osma faza, koja će obuhvatiti veliki oborinski kolektor koji će praktički od Melade pa prema uvali Maestra skupljati sve oborinske vode. Procjena vrijednost toga projekta je 20 milijuna kuna. Mi očekujemo da ćemo početkom iduće godine i za taj projekt ići u javnu nabavu. On će biti financiran isključivo iz našeg proračuna i u iduće 2 do 3 godine ja očekujem da ćemo u cijelosti izgraditi taj veliki oborinski kolektor. To su vam cijevi promjera od preko 2 metra, dakle čovjek može prolaziti kroz tu cijev. On će imati za cilj sakupljati sve oborinske vode sa ovoga dijela od ulice Puta Bokanjca na lijevu i na desnu stranu, da kolokvijalno se tako izrazim. To je ono što nama još nedostajalo, nam je nije dovršeno kao jedna od točaka najvećega pritiska na područje Bokanjca, Skročinih, Plovanije i toga dijela grada. Znači, praktički bi moglo odzvoniti onim poplavama, jel? Upravo tako. Dakle, mi smo svjedoci sve većih oborinskih nevera, nevremena, dakle u kratkom periodu padne velika količina kiše. Nažalost, niti jedan sustav u svijetu se ne programira, niti projektira, ni gradi za tolike količine oborina u kratkom vremenu, jer bi to bilo nerezonski ulagati, ali ćemo mi u skladu sa strukom i standardima izgraditi do kraja taj oborinski sustav koji će najveći dio takvih padalina moći akceptirati, primiti i odvesti do krajnje točke. Evo, gospodo, ostalo nam još 2-3 minute do kraja emisije, da nekako rezimiramo. Dakle, mega projekt kreće, ogroman projekt, aglomeracija Zadar-Petrčane. Građanima, za kraj, poruka, što će, evo, u konačnici dobiti, u najkraćim crtama, i naravno, građani će biti dekomodirani, na neki način, kad počnu radovi, želimo zapravo svi skupa što bezbolnije prihvatiti. Koja bi bila poruka? Pa evo, ja bi ovom putem i zamolio građane za strpljenje. Strpljenje je tu najbitnije. Cilj nam je isti za svih nas, da se strpimo u sljedeće 3-4 godine, jer će grad dobiti puno i svak pona osoba od nas kao građana. Dakle, molim za jedno strpljenje, a mi ćemo raditi sve da što bezbolnije to prođe, da komunikacija prometna najčešće bude što jednostavnija za sve naše građane. Na kraju još samo jedno pitanje, bojite li se možda eventualno politizacije kad počne sve skupa? Pa čujte, na to smo navikli. Imamo mi primjeri našega Višnjika gdje su se radile razno razne performansi, što je u samoj sjednici, u vijećnici, u gradskoj vijećnici do nekih drugih stvari, a danas imamo situaciju da tamo 4 do 5 tisuća naših građana svakodnevno se rekreira besplatno na najsavršenijim spravama, najmodernijim spravama, tako da očekujemo to, ali ne obaziramo se na to. Mi radimo i gradimo kao i svih proteklih godina od kad je samostalne Hrvatske, tako da idemo mi dalje. Gospodine Kasab? Pa evo, dakle, mi sustavno pripremamo cijeli niz projekata na području grada Zadra. Ovo je jedan od primjera kako ćemo u konačnici riješiti ono što smo nekoliko puta već naglašavali, da postanemo grad bez crnih jama, i to nam je cilj. Doćemo do njega u sve ostale projekte, dakle nećemo zanemariti niti jedan drugi aspekt izgradnje kako komunalne infrastrukture, tako drugih projekata na području grada Zadra. Evo, lijepo, praktički za europski Zadar navijamo. Dakle, rekli ste 95% će biti grad pokriven odvodnjom. Odzvonilo je zapravo nekim scenama iz 20. stoljeća i, gospodo, evo, ja vam želim puno uspjeha i svima nama zapravo u cijelom ovom projektu, mega projektu koji stvarno možemo reći da je zapravo jedan ogroman projekt u koji će se uložiti puno novaca i u kojem naravno Europa i grad Zadar ulaže. Gospodo, hvala vam lijepa na gostovanju ovdje kod nas u studiju i naravno svima skupa puno uspjeha. Hvala vama. Hvala vama. Eto, poštovani gledatelji, bila je to emisija, posebna emisija posvećena mega projektu aglomeraciji Zadar-Petrčane. 317, da rezimiramo, 317 ulica će biti rekonstruirano, bit će zapravo masovno priključivanje na sustav odvodnje i ne samo to, kao što ste mogli čuti od naših gostiju, od onih zacrtanih prijašnjih planova neće se odustajati. Hvala vam na pozornosti i lijep pozdrav.